Samo ću evo reći nekoliko stvari. Prije svega, prošle godine smo ovdje otvorili dio zapravo muzeja koji je saniran i koji je bio u funkciji, a evo sada u punini, kao što ste čuli od ravnatelja, se arheološki muzej otvara i opet će nakon 4 godine moći svi posjetitelji pristupiti kapitalnim dijelima naše baštine. Ono što svi znamo, što je već rečeno i od strane državnog tajnika, jest da je arheološki muzej zapravo jedna od perjanica muzejskih, ne samo grada Zagreba, nego cijele Hrvatske, tako da to puno znači kada arheološki muzej može otvoriti sva svoja vrata. Čuli ste isto tako o brojnim projektima obnove vezanih za muzeje. Ja ću još reći neke od njih i ovom bih zahvalio na dobroj suradnji Ministarstva kulture i medija kad govorimo o povlačenju sredstava iz Fonda solidarnosti za obnovu postpotresnu kulturnih ustanova, u ovom slučaju muzeja i ministrice kulture i medija gospođi Obuljen Koržinek. Ono što bih rekao da su završeni još radovi na muzeju Prigorja u Sesvetama, na Hrvatskom prirodoslovnom muzeju, mislim da je ovdje ravnateljica isto među nama, ako dobro vidim. Isto tako, nova čuvonica etnografskog muzeja u Kačićevoj ulici, tako da evo sada je arheološki muzej. Od ovih najvećih projekata, kao što znate, u tijeku su muzej za umjetnost i obrt, pa bi tu pozdravio i novog ravnatelja, a starog ravnatelja arheološkog muzeja koji isto tako čini mi se tu s nama. Muzej za umjetnost i obrt je možda i najkompleksniji zapravo projekt obnove od potresa kad govorimo o muzejima i on je završio svoju konstrukcijsku obnovu, međutim sad cjelovita obnova ide. Isto tako, umjetnički paviljon je u konstrukcijskoj obnovi, uskoro će krenuti i cjelovita obnova. U svakom slučaju, ono što konkretno treba reći za arheološki muzej jest prije svega da je ovdje bila ne toliko velika šteta na zgradi koliko je bila šteta nažalost na samom fundusu, tako da je tu trebalo reparirati isto tako i kulturnu baštinu vezano za postav muzeja. Čuli ste isto tako da je velika većina od ovih 2 milijuna eura došla od police osiguranja, tako da je to isto tako pohvalno, ajmo reći, za muzej što je uzeo takvu policu osiguranja i koja je na kraju onda nam omogućila i puno bržu obnovu i sanaciju. Znači 1,4 milijuna eura je ispraćeno iz police osiguranja, oko 0,5 milijuna eura iz Fonda solidarnosti. Čuli ste da imamo i donacije različitih firmi, ali isto tako i fizičkih osoba koji su donirali svoj novac kako bi se što prije obnovio arheološki muzej. Ja nisam zaboravio na svoje obećanje od prije godinu dana, vidim da se citira i drago mi da se citira, da će grad Zagreb financirati i obnovu ove fasade sa oko 3 milijuna eura, tada mislim procjena je bila 2 milijuna eura, vidim da je sad se to nešto diglo. Tako da u svakom slučaju obećali smo to da ćemo financirati iz gradskog proračuna u potpunosti i pri tome stojim. I evo, još jednom bih doista zahvalio svima koji su sudjelovali na obnovi i novom ravnatelju i starom ravnatelju, još jednom Ministarstvu kulture i medija, svim gradskim uredima koji su bili uključeni od Gradskog ureda za kulturu, Gradskog zavoda za zaštitu spomenika kulture i prirode, Gradskog ureda za obnovu i izgradnju grada, te doista svima zaposlenim u arheološkom muzeju koji su od muzeologa postali odjednom koordinatori građevinskih radova i morali se baviti javnim nabavama i naučiti mnogo o arhitekturi, o građevini i o stvarima kojima vjerojatno nisu nikad mislili da će se baviti. Znam kako je to išlo u svim muzejima i zato evo, svaka čast na tome i svima čestitam. I isto tako bih još jednom zahvalio što arheološkom muzeju, što je prošli vikend besplatno otvorio svoja vrata, ne samo kako bi posjetitelji mogli razgledati izložbu, nego i kako bi se mogli skloniti od vrućine kada prolaze ovako po gradu na ovom, za vrijeme ovog toplinskog vala i udara. I u tom smislu, evo, drago mi je da će i ovaj vikend tako biti. Kad kažem vikend, da budem precizniji, petak i subotu, budući da znate da nedjeljom muzej ne radi, tako da u petak i subotu će isto tako biti besplatni ulaz ovdje u arheološkom muzeju, pa onda i ovim putem pozivam građane da vide i razgledaju ono o čemu mi sad ovdje pričamo. Hvala svima još jednom i čestitam.